provodimo cijelu godinu, dakle institucionalizacija zavičajne nastave vezana je uz Auschwitz i našu bližu okolicu škole, jer znamo da ćemo sljedeće godine obilježiti važnu obljetnicu 150 godina postanka, koja je najstarija ovdje u Puli i u Istri. Ostvarili smo u ovom trenutku suradnju sa sveučilištem Jurija Dobrile, sa njegovim odjelom za glazbu, sa sveučilišnom knjižnicom, mjesnim odborom. I djeca će prvi put u sklopu ove zavičajne nastave, dakle on čuti glazbu ovakvog tipa, s time da su planirali da će ovakvi projekti biti sljedeće godine s svim školama, da će se proširiti na škole Pule. Mi smo sretni da smo ove godine izabrani kao prva škola i jedina koja će proći ovakve koncerte i obuhvaćeni su razredi trećih i četvrtih razreda osnovne škole, dakle intencija je krenuti sa mlađim uzrastom, da nekako zavole i ovaj dio koji je dio našeg zavičaja, dio nas svih.